Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas ću napraviti kolač s kojim sam započela svoje prve korake u kuhinji, a sigurna sam da će vam se dopasti. Riječ je o jednostavnom kolaču od jabuka koji se sastoji od 4 fina sloja. Izgleda zaista bogato, a bez problema ga može napraviti svatko, bez obzira na iskustvo u kuhinji. No iako jednostavan, iznimno je ukusan i osvježavajuć, te bih rekla da je baš po svačijem ukusu. Zato ga još uvijek rado pravim, a moji ukućani jednako rado jedu. Za podlogu trebam kekse s maslacem i maslac. Za 2 središnja sloja koristit ću jabuke, vodu, šećer za kuhanje jabuka, prašak za puding s okusom vanilije, mljeveni cimet i šećer za puding. A završni sloj napravit ću od slatkog vrhnja i krem fiksa. Za početak ću natrgati kekse i samljeti ih u blenderu. Preporučujem da kekse sameljete u nekoliko manjih tura kako bi se bolje usitnili. Na redu je maslac kojeg ću otopiti na srednje jakoj vatri. Miješam cijelo vrijeme i nakon toga u otopljeni maslac dodajem kekse. Sve treba dobro izmiješati da se dobije mrvičasta smjesa. Nauljit ću protvan i sve razmazati po podlozi i stjenkama. Protvan je dimenzija 26 x 26 cm. Prebacit ću kekse i sve lijepo učvrstiti sa čašom kako bi sloj bio što ravniji. Ako želite skratiti izradu, na dno možete poslagati cijele kekse bez usitnjavanja i dodavanja maslaca, no ovako će kolač biti ukusniji. Sve stavljam u frižider da se hladi dok pripremim iduće slojeve. Ogulit ću jabuke, narezati ih po pola, izdubiti koštice i narezati na kriške. Dolit ću vodu, staviti da se kuha i ubaciti šećer. Sve ću promiješati i kad prokuha, kuhati 20 minuta dok jabuke ne postanu mekane. Procijedit ću jabuke i ostaviti da se malo prohlade. Prohlađene jabuke iznijeći ću u pire. Dodat ću i cimet, te sve dobro izmiješati. Jabuke i cimet su savršena kombinacija i sve je jako fino zamirisalo. Ubacit ću šećer u puding, izjednačiti ih, dodati nekoliko žlica vode iz kompota, te sve dobro promiješati. Svakako pripazite da u smjesi ne ostanu grudice. Vodu od kompota sada ću vratiti na vatru da zakipi. Kad zakipi, lonac mičem sa strane i dodajem otopljenu smjesu za puding. Sve ću promiješati i vraćam smjesu na vatru 2 minute uz stalno miješanje. Smjesa se zgusnula i mogu je maknuti s vatre. Vrijeme je za nanošenje 2 sljedeća sloja. Prvo stavljam pire od jabuka, te ću ga poravnati kako bi kolač što ljepše izgledao. Preko jabuka sipam vrući puding. Također ću ga malo zagladiti.
Sve ostavite da se prohladi 15 minuta i nakon toga prebacite u frižider. Nakon što se sve hladilo oko sat vremena, napravit ću šlag od slatkog vrhnja za završni sloj. Dodat ću i krem fiks kako bi se šlag lijepo učvrstio na kolaču. Preostaje mi još samo nanijeti šlag i završno sve proći s gladilicom. Kolač obavezno ostavite preko noći u frižideru da se dobro stisne, te da se podloga od keksa ne bi mrvila. Narezala sam kolač, a s ova 4 sloja izgleda jako primamljivo. Znate šta ću vam reći? Probala sam ga puno puta, ali još uvijek mi nije dosadio. Podloga od keksa, zahvaljujući maslacu, dobila je odličan okus, a 2 sloja od jabuka svaki na svoj način daju svoj osvježavajući pečat ovom kolaču. Šlag od slatkog vrhnja na kraju daje završni dojam bogate slastice, te upotpunjuje okus na najbolji mogući način. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte ga, šerajte i besplatno se prijavite na naš kanal. Pisani recept potražite na stranici receptura.com. Bye!